U današnjem svijetu, gdje su ljudi zaokupljeni poslom ili nekim drugim obavezama, zaboravljaju se smijati, biti sretni. Osmijeh, trenutak pažnje, mala sitnica koja ništa ne košta, a čini čuda. Netko se smije jer se našao s prijateljima. Netko jer igra nogomet, netko jer svira klavir. Netko je sretan jer ima djevojku, netko jer je vani sunčan dan. Ako se ti smiješ, svi će se rado s tobom družiti, susresti te, popričati s tobom. Nitko u društvu ne želi osobe koje su stalno tužne, koje se nikada ne smiju. Zato osmijeh na lice. Svijet je prepun stvari koje samo tebe čekaju. Trgni se, usudi se biti sretan. Vidio me opet svira zapare. Ja, ti jadan sirotinj.